Caritas Zagrebačke nadbiskupije organizirao je predstavljanje knjige Na putu prema jaslicama u prostorijama nadbiskupskog duhovnog stola 23. studenog u Zagrebu. Prilozi od kupnje knjige namijenjeni su izgradnji stambene zgrade za privremeni smještaj mladih koji nakon punoljetnosti moraju napustiti dom, ali i za siromašne studente. Knjiga je plod jedne dugogodišnje suradnje Caritasa biskupije Rotenburg-Stuttgart i Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Urednik njemačkog izdanja knjige je monsignor Wolfgang Tripp, dugogodišnji ravnatelj Caritasa Stuttgart i zapravo začetnik ideje da ta knjiga bude prevedena i na hrvatski. Suradnja ova dva Caritasa je, rekla sam, dugogodišnja na mnogim područjima, od konkretne materijalne pomoći do stručne izobrazbe, razmjene stručnih djelatnika, duhovnih obnova i sl. Knjiga donosi 17 razmišljanja o putu prema jaslicama sa slikama Zigera Kedera, poznatog njemačkog svećenika i umjetnika. Ova knjiga potiče čitatelje da se odvaže na putovanje kroz Došašće kako bi se susreli s Isusom u jaslicama. Posebnost knjige je zapravo u tome što je ona izraz zahvalnosti monsignoru Wolfgangu Trippu za njegov dugogodišnji rad u Caritasu njemačkom, ali posebno za ono što je činio i što čini za hrvatski narod. Druga posebnost je ove knjige što se ona pojavljuje neposredno prije Došašća, samo nas 3 dana dijele od početka Došašća. Naslov je Na putu prema jaslicama i mislim se za taj put svi mi kršćani na neki poseban način pripremamo i da će nam ta knjiga otvoriti mogućnosti koje možda nismo ni slutili uz slike Zigera Kedera uz koje su vezana sva ta razmatranja. Mislim da će nam jako, jako pomoći na putu da stignemo radosno k cilju, a to su jaslice i Isusu jaslicama. Urednik njemačkog izdanja monsignor Wolfgang Tripp uvrstio je u knjigu 17 različitih meditacija 13 autora koji iz svakog svojeg aspekta govori upravo onome što je potrebno danas društvu koje gubi svoje vjerničke korijene, a to je probuditi ga, potaknuti ga na razmišljanje o onim najvažnijim trenucima liturgijske godine, a to je ovo vrijeme Došašća u kojem moramo promišljati što znači mir ili nemir u našim srcima kada se pripremamo za rođenje Isusa Krista. Autor i urednik knjige, monsignor Wolfgang Tripp, izrazio je zahvalnost što se putevi Zagrebačkog i Štutgarskog Caritasa tako dugo isprepliču, a višegodišnji susreti na tom putovanju urodili su mnogim plodovima od kojih je i ova knjiga koja bi nas trebala odvesti do susreta s bližnjima, te u konačnici s njima i preko njih do susreta s Isusom. Es ist in dieser Zeit gemacht worden, weil auf dem Weg sein heißt ja sich begegnen. Menschen begegnen Gott. Gott begegnet den Menschen und wir begegnen uns untereinander. Und deswegen auch diese Begegnung hier in Zagreb. Pisac pogovora u knjizi Na putu prema jaslicama, veličasni Pavao Mađarević, iznio je razmišljenje o Zigeru Kederu, istaknuši kako je on samosvojni slikar u čijim slikama na dojmljiv način do izražaja dolazi povezanost umjetnosti i teologije, vjere i života. Prateći te slike i posebno prateći meditativne tekstove na te slike, ja sam se upustio u taj posao i zapravo sve ono što je meni bilo dostupno i meni interesantno u mome pastoralnom radu i djelovanju, jer me on fascinirao kao župnik, koristio sam to u svojim propovjedima i u svojim katehezama. Kupnjom ove knjige možete i vi nekome uljepšati ovo vrijeme Došašća, jer vjera i djela ljubavi nadilaze sve granice.